Sa ciljem povećanja bezbjednosti učenika u školama, prnjavorski vatrogasci u saradnji sa osnovnim školama na teritoriju opštine organizuju pokazne vježbe iz oblasti zaštite od požara. Priliku da pogledaju ovu vježbu danas su imali učenici osnovne škole Nikola Tesla. Evo danas je u našoj školi izvedena jedna pokazna vježba požar u školi, u kojem smo isprobali, odnosno provježbali sposobnost radnika i učenika kao i vatrogasne jedinice Prnjavor, hitne pomoći i policije da spasimo učenike škole, prvenstveno i radnike škole. Pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice zadovoljni su kako su učenici reagovali i kako su se ponašali tokom vježbe evakuacije, kao i njihovom zainteresovanošću za metode gašenja požara koje su im praktičnim primjerom prikazali vatrogasci, a koje im u budućnosti mogu zatrebati. U ovoj vježbi smo imali simulaciju gdje je zahvaćeno jedan dio škole Kotlovnica koji je požarno najopterećeniji. Prilikom te vježbe smo prikazali učenicima šta se može dogoditi i kakav bi bio ishod takvog požara. Prilikom ove vježbe smo pokazali i kako učenici trebaju da se ponašaju. Znači da nema panike, da u najboljem redu i miru izađu, da napuste objekte prostorije, a ostale sve aktivnosti koje se dešavaju oko eliminacije požara, evakuacije unesrećenih i ostalo, radi službe teritorijalne vatrogasne jedinice, službe hitne pomoći. Za obezbjeđenje škole i materijalnih dobara je zadužena policijska stanica Prnjavor. Akcija pod nazivom Požar u školi provešće se u narednim danima i u ostalim osnovnim školama na području Prnjavorske opštine, sa ciljem da se djeca što bolje pripreme kako bi u slučaju požara bili bezbjedniji.